U ime Kluba zastupnika Mosta govorit će poštovana zastupnica Marija Selak Raspudić. Izvolite. Ne zna ministar Fuchs čemu današnji prosvjed. Pa prije nego što ga podsjetim na to, postavit ću pitanje da ne znaju mnogi ni zašto je on danas ministar. Naime, riječ je o čovjeku koji je već bio ministar prije gotovo 15 godina i u tom mandatu se slavno pokazao vrlo uspješnim ministrom. Naime, cijeli sustav znanosti i visokog obrazovanja srušio je zakon koji je on pokušavao nametnuti i to je njegov najveći uspjeh. Nagrada za to je da danas Plenković, kada nije imao drugo kadrovsko rješenje, njega ponovo imenuje za ministra. Time je i pokazao što misli o onima koji rade u sustavu znanosti i visokog obrazovanja i koliko uopće prati što se u njemu događa. Zašto današnji prosvjed? Zašto smo podržali današnji prosvjed? Pa nije ovo tek pitanje jednog trenutka i pukog koeficijenta, ako je nekome to samo matematički zbroj. Što se danas događa u obrazovnim djelatnostima? Što se danas događa u našim školama? Ljudi primaju neadekvatne plaće, godinama se bore za njih, a gura ih se na marginu društva. Smije im se i zbraja im se kolike godišnje imaju, umjesto da se gleda koliko sati rade i koliko nekada i vlastite živote riskiraju da bi odgajali našu djecu. Ne svoju, nego našu djecu. U društvu su kompletno podcijenjeni, dostojanstvo im ne garantira niti njihov ministar, a onda se takav oblik nepoštovanja prema njima preljeva i na ostatke društva. Ministar uspješno porobljuje sve znanstvene i obrazovne institucije koje su trebale ostati nezavisne. Od Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja, Agencije za odgoj i obrazovanje, Zaklade za znanost i tako dalje. Malo pomalo sve dolaze pod nadležnost ministarstva. Isto tako, oni koji su trebali biti garant društvene kritike, a time i moguće promjene, kao što su nezavisno sveučilište, on je novim zakonom podvrgnuo pod vrlo lak sustav ocjenjivanja gdje mogu preko noći izgubiti svoje pozicije. I tko će onda ustati protiv nepravde? Tko će se usuditi riskirati izgubiti svoj posao nakon tako nečega? Što se događalo u ovom sustavu od početka vladavine Andreja Plenkovića? Zadnja rupa na svirali uvijek mu je bio sustav obrazovanja. Prvo nije znao što bi s njim, pa ga je dao manjinskom i nevažnom partneru HNS-u za tek ručicu više, da bi se tamo silovale reforme koje nikada nisu do kraja provedene, švercali laptopi umjesto nastavnicima i nenastavnom osoblju dizale plaće i da bismo u konačnici u drugom valu ponovo dobili ministra koji se ranije dokazao kao neuspješan. U sustavu iz kojeg svi odlaze, u sustavu u kojem nema kadra koji može predavati mnoge, a pogotovo prirodoznanstvene predmete, koji se krpa, spaja kraj s krajem i radi na entuzijazmu nastavnika. Ne da biste im trebali dati ovih 2% koje traže, nego ste bi im trebali dati i više od onoga što oni sada traže, jer nisu navikli tražiti mnogo. Spustili ste njihova očekivanja, a morate to učiniti zato što nema dovoljno kadra koji će oblikovati buduće generacije. Da, to je onaj kadar koji oblikuje i usmjerava buduće generacije. I on nije samo motor gospodarstva, nego motor svih budućih društvenih promjena. I upravo zato ovdje kažemo da vas ta inteligencija koja danas vrlo lucidno, točno i duhovito vani prosvjeduje, će na kraju biti i ona koja će vas doći glave. Zbog toga što bez njih mi ne možemo, zbog toga što su oni o kojoj naša djeca ovise, pa i oni koji su nas ovdje stvorili, a za neke bi bilo dobro da su ih i više slušali i trebali bi se i vratiti u te iste školske klupe. Danas s ove govornice kažem sve za obrazovne
radnike, a obrazovne radnike, nastavno i nenastavno osoblje u Hrvatskoj više ni za što. U ime Kluba zastupnica Centra, GLAS-a i Stranke s imenom i prezimenom govorit će poštovana zastupnica Dalija Orešković. Izvolite. Uvažene kolegice i dragi građani, nisam se imala namjeru danas javiti za slobodni govor sve dok nisam čula propagandu HDZ-ovog zastupnika, dok se u ovoj sabornici čuju zvižduci s Markovog trga. U nevjerici sam slušala njegov napisani hvalospjev velikog vođe i velikih uspjeha Andreja Plenkovića. Sažetak poruke koju danas želim poslati s ove govornice je rezultat rada HDZ-ove Vlade. Kad se podvuče crta je sljedeće: istjerani učitelji i profesori iz učionica, istjerani suci iz sudnica, istjerana smislena rasprava iz Hrvatskog sabora, istjerani građani iz Hrvatske. Vrijeme je da kažemo dosta. Vrijeme je da što prije odemo na sljedeće parlamentarne izbore. Pozivam građane da se u što većem broju odazovu prosvjedu koji će se održati sljedeću subotu, 17. veljače ovdje na Markovom trgu. Pozivam ih da podrže prosvjed protiv otete države, a to između ostalog znači i prosvjed protiv Željka Reinera i njegovog načina vođenja saborskih sjednica, prosvjed protiv Gordana Jandrokovića i njegove snishodljivosti prema svim HDZ-ovim šefovima i vođama, prosvjed protiv Ivana Turudića s kriminalnim miljeom povezanog novog glavnog državnog odvjetnika i prosvjed protiv diktature Andreja Plenkovića. Hvala. Time smo završili sa današnjim radom. Nastavit ćemo ponovo u srijedu 14. veljače, najprije s iznošenjem stajališta kluba zastupnika, a onda će prva točka biti Konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o materijalima i predmetima koji dolaze u neposredni dodir s hranom. Želim vam svima ugodan vikend.